Dragi učenici, dobrodošli na sat prirode i društva. Za današnji rad treba će ti tvoj udžbenik Pogled u svijet 2, drugi dio, iako ih imaš nastavni listići prirode i društva 2. Promotri fotografiju. Što prikazuje fotografija? Koje je godišnje doba na fotografiji? Po čemu to zaključujemo? Djeco, što promatraju vrabac i sjenica? Prisjeti se, vrabac i sjenica ptice su stanarice. Stanarice su i tijekom zime u našim krajevima. Kako promjenu u prirodi najavljuju prvi cvjetovi? Djeco, koje godišnje doba oni najavljuju? Znaš li kako se zovu cvjetovi koji su prikazani na fotografiji? Proljeće je godišnje doba koje upravo sada traje. Koje je godišnje doba bilo prije proljeća? Tako je, prije proljeća bila je zima. Znaš li kada počinje, a kada završava proljeće? Tako je, proljeće započinje 21. ožujka i traje do 21. lipnja. Ožujak i lipanj mjeseci su koji djelomično pripadaju proljeću. Travanj i svibanj u cijelosti pripadaju proljeću. Ponovimo. Proljeće je godišnje doba koje započinje 21. ožujka i traje do 21. lipnja. Djelomično mu pripadaju ožujak i lipanj, u potpunosti mu pripadaju travanj i svibanj. Promotri sliku. Pokušaj zaključiti kakvo je trajanje dana u odnosu na noć prvog dana proljeća. Prisjeti se kojeg datuma započinje proljeće. Tako je, ono započinje 21. ožujka. Djeco, prvog dana proljeća, dan i noć jednako dugo traju. Koliko traje dan, a koliko noć na prvi dan proljeća? Prisjeti se, jedan dan traje 24 sata. Nakon toga, dan postaje sve dulji, a noć sve kraća. Pogledajmo kako može biti vrijeme u proljeće. U proljeće su dani sve dulji, postaje sve toplije. Vrijeme može biti sunčano i poluoblačno. Može biti oblačno i kišovito. Ali u proljeće može biti i snježno vrijeme. Kako je danas vrijeme u tvome mjestu? Kažemo da je vrijeme u proljeće promjenjivo. Kako ćeš se odjenuti za kišovita, sunčana ili hladnog snježnog proljetnog dana? Tako je. Za kišovita dana odjenut ćeš kabanicu, čizme ili ćeš ponijeti kišobran. Za sunčana dana trebaš se zaštititi. To možeš učiniti kapom, šiltericom ili sunčanim naočalama. A za snježnog hladnog dana treba obući kapu, šal i rukavice. Bravo! U proljeće se budi priroda. Biljke pupaju, cvjetaju i listaju. Iz pupa se razvija list, kažemo da grančica lista. Iz pupa se razvija cvijet, kažemo da grančica cvate. U proljeće biljke pupaju, cvjetaju i listaju. Rastu vjesnici proljeća i ostalo cvijeće. Znaš li kako se zovu ovi vjesnici proljeća i cvjetovi?
Tako je, to su šafrani i tulipani. Trava se zeleni. Listopadno drveće lista i cvijeta. Vazda zeleno drveće je zeleno. U proljeće se vraćaju ptice selice. Vraćaju se u svoja gnjezda. Sada imaju dovoljno hrane. Neke životinje se bude iz zimskog sna. To su, na primjer, žaba, jež, puh. Mnoge životinje dobivaju mladunce. Oko cvjetova i u travi ima pčela i ostalih kukaca. Koje ste kukce vidjeli ovih dana u svome mjestu? Koje zvukove prepoznaješ u videu? Promjene u prirodi utječu na život i rad ljudi. Što u proljeće rade ljudi? Vrijeme je proljetnih radova u vrtu, polju i u voćnjaku. Ljudi trebaju prokopati zemlju, posijati i posaditi biljke, okopavaju ih, zalijevaju, orezuju voćke. Pokušaj usporediti uzgoj biljaka u vrtu i u polju. Promotri sliku. Po čemu sve možemo zaključiti da slika prikazuje proljeće? Što radi baka, a što djed? Tako je, baka sadi sadnice, a djed sije sjeme. Iz sjemena će niknuti nova biljka. Pomažeš li ti nekada u radovima u vrtu? Ljudi u proljeće uređuju svoje dvorišta, laganije se odjevaju. Sada otvorite svoj udžbenik na 74. i 75. stranici. Još jednom pročitajte tekst u udžbeniku kako biste ponovili naučeno. Nakon toga riješite pripadajuće zadatke. Tijekom rada zaustavite video. Ponovimo. Pored točnih tvrdnji stavit ćemo zelenu kvačicu. Pored netočnih, crveni iksić. Proljeće je godišnje doba koje slijedi nakon zime. To je točno. Mjesec ožujak u potpunosti pripada proljeću. To je netočno. Ožujak samo djelomično pripada proljeću. Prvog dana proljeća noć je najkraća, a dan najdulji. I to je netočna tvrdnja. Prvog dana proljeća i noć i dan jednako dugo traju. Ptice selice vratile su se iz toplih krajeva. To je točno. Biljke miruju. To je netočna tvrdnja. Listopadna stabla pupaju. To je točno. Bravo! Sada otvorite svoje bilježnice iz prirode i društva. Prepišite plan ploče. Tijekom pisanja zaustavite video. Sada otvori svoj udžbenik na 76. stranici. U tablici upiši današnji datum. Nakon toga napiši ili nacrtaj svoje opažanja o vremenu, biljkama, životinjama i ljudima. 77. stranica je domaća zadaća. Kao dodatni zadatak možete riješiti i nastavne listiće koji se nalaze na 59. i 60. stranici tvojih nastavnih listića Priroda i društvo 2. Stigli smo do kraja današnjeg rada. Do idućeg puta te pozdravljam. Doviđenja.